Lijep pozdrav, dragi gledatelji. Pratite emisiju Tu oko nas. Evo što smo vam to pripremili u narednih 50 minuta. Zavičajni muzej Stjepan Gruber u Županji dobio dva vrijedna priznanja za rad u akciji spašavanja baštine u poplavama za 2014. godinu. S nama u emisiji su i nagrađene djelatnice. Udruga hrvatskih branitelja Sajmište Vukovar aktivna je u predblagdansko vrijeme. Otkrivaju nam svoje planove. Dugogodišnji igrač i trener mlađih kategorija nogometnog kluba Bedema Ivankovo, Mladen Zupčić Zupo je imao tešku nesreću. Kako bi mu se pomoglo zbog troškova liječenja, organizirana humanitarna malo nogometna večer u Ivankovu, koju najavljujemo. Najavljujemo koncert koji je, kada je održan prošle godine, ostavio sve bez daha. Koncert učenika s prozora Vinkovačke gimnazije Matija Antun Reljković. Čuli ste naše današnje teme. Ostanite uz emisiju Tu oko nas. Prije nego što krenemo s našim temama, pogledajmo najnovije vijesti. Poštovani gledatelji, pratite vijesti Vinkovačke televizije. Prvi čovjek koalicije Hrvatska raste, Zoran Milanović, putem društvene mreže Facebook poručio je da bi vlada koju bi činila njegova koalicija i Most nezavisnih lista bila stabilna i jaka, te pozvao na suradnju sve koji vide da bi suradnja Mosta s domoljubnom koalicijom bila mostobran za povratak kriminalne organizacije u vlast. Čelnik Mosta Božo Petrov poručio je kako su optužbe da je Most mostobran prema bilo kakvim kriminalnim radnjama besmislene, opovrgnuo je kako u Mostu postoji skupina koja definira sve ostalima, a rekao je i kako će se mandatar znati idući tjedan. Predsjednik HDZ-a Tomislav Karamarko rekao je da s Mostom još nisu počeli razgovarati o mandataru nove vlade, a počeli su dogovori o terminu sastanka, te je istaknuo kako će najveći dobitak za Hrvatsku i njezine građane biti odlazak Zorana Milanovića. U Otoku je održana redovita skupština drvnog klastera Slavonski hrast s najznačajnijom temom dnevnog reda, pristupanjem Šumarskog fakulteta Zagrebačkog sveučilišta i Hrvatskog šumarskog instituta ovom drvnom klasteru. Riječ je o nastavku zajedničkih aktivnosti usmjerenih na pozicioniranje proizvoda od Slavonskog hrasta, njegovo brandiranje i u konačnici razvoj ovog dijela Hrvatske kroz šumarski sektor iz kojeg u posljednje vrijeme ne dolaze dobri podaci, primjerice kada je riječ o udjelu sirovine koji ostaje na ovom području, riječ je o 38%. Iako je taj postotak nekada sezao i do 75%, iz grada na čijem je području velik dio spačanskog bazena poručuju, zahtijevat će se da se udio sirovine koja ostaje na području ponovno vrati na prijašnji iznos. Mi tražimo prije svega potporu svih općina i gradova s područja naše županije, pa i same županije, da damo potporu ostvarivanju tog cilja, a da onda to pokušamo u Hrvatskim šumama, dakle, kod onih koji određuju kvote, koji određuju kako će se raspoređivati ta sirovina, da kod njih tražimo, ja bih rekao i uvjetujemo, inzistiramo na tome da taj odnos koji smo nekada imali, dakle 2008. godine, 75% sirovine, da ostane na području naše županije. Mi već dulje vremena surađujemo sa klasterom, evo sad ćemo tu našu suradnju formalizirati. U protekloj godini smo imali intenzivne kontakte oko stvaranja centra kompetencije, no međutim, nažalost, natječaj i državne institucije nas baš ne prate, pa smo mi odlučili sami da ćemo sami inicijativno pokrenuti dalje suradnju sa klasterom na način da ćemo ispočetka krenuti sa nekim pilot projektima koji će se ticati dizajna namještaja, zatim brendiranja slavonskog hrasta, zatim nekakvih manjih još podprojekata. Kada je u srpnju 2013. godine u Galeriji likovnih umjetnosti izložila svoje skulpture, Dina Merhav odlučila je djela nastala u sklopu njezinog umjetničkog opusa Ptice u letu darovati svojim Vinkovcima. Želja ove svjetski poznate umjetnice realizirana je postavljanjem skulptura u parku pokraj Bosuta. Na taj način Dina Merhav kroz svoja djela svakodnevno razgovara svojim sugrađanima govoreći im jezikom ljubavi i mira, jer njezine ptice simbol su mira, vjesnici nade i dobre volje. Vidjela je fotografije i izuzetno je zadovoljna i zahvalna i od srca zahvaljuje svima koji su sudjelovali u ovom projektu. Njena izvorna ideja da zažive u vanjskom prostoru, jer većina njihovih njenih skulptura jesu
diljem svijeta od Kine, Sjedinjenih Američkih Država, Izraela su postavljene kao skulpture u ambijentu, ne kao galerijske ili kabinetske skulpture. Nogometaši Cibalije na zimskom su predahu koji će potrajati do 12. siječnja, kada je trener Bojko zakazao prvu prozivku kojom će ujedno započeti i pripreme za proljetni nastavak prvenstva, u koji će Bojkova momčad možda ući značajno osnažena za Dinu Kresingera, bivšeg nebesko-plavog napadača koji je trenutno član Širokog Brijega. Kontakt na relaciji Cibalija-Kresinger-Široki Brijeg je uspostavljen, a kroz desetak dana mogao bi biti i konkretiziran. Kresinger bi nesumnjivo predstavljao veliko Cibalijino pojačanje u proljetnoj borbi za naslovu drugoligaškog prvaka i pripadajuću prvoligašku promociju. Sutra će u nizinama unutrašnjosti veći dio dana biti oblačno, često i maglovito uz mogućnost rosulje. Prema večeri se u nekim nizinama očekuje smanjenje na oblake ponajprije na sjeverozapadu. Najviša dnevna temperatura od 0 do 5 Celzijevih stupnjeva. Toliko u vijestima, ostanite uz Vinkovačku televiziju. Hvala vam za pozornost. Doviđenja. Sad kad ste vidjeli najnovije vijesti, možemo i krenuti s našim temama. Zavičajni muzej Stjepan Gruber u Županji dobio je dvije vrijedne nagrade za 2014. godinu za akciju spašavanja baštine u poplavama. Sa mnom su i dobitnice nagrade, ravnateljica Zavičajnog muzeja Stjepan Gruber Županja iz Županje Janja Juzbašić. Gospođo Juzbašić, dobrodošli. Hvala. Te ravnateljica Gradskog muzeja Vukovar, Ruža Marić, dobrodošli. Dobro. Evo, možete mi reći za početak, kakav je to osjećaj dobiti tako veliko priznanje jedno? Pa meni je osobno čast što je zapravo, sad sam dakle u nekakvom istaknutom mjestu u muzeju, zato što je muzej dobio nagradu, to tako i shvaćam, jel? A evo, ja sam i osobno dobila nagradu od struke, dakle nam muzej nagradio, nagradu dobio od Hrvatskog muzejskog društva, dakle jedne strukovne udruge također, jel? A ja sam dobila od Hrvatskog etnološkog društva, da se ja sam po struci etnolog, tako da mi je ono jako drago što je opet prepoznato to, dakle, od našega etnološkog društva u Zagrebu, evo ta jedna naša lijepa akcija koja je evo bila u poplavama, i znači mi smo to dobili za prošlu godinu. Jako mi je evo drago i počašćena sam zaista, i svima hvala koji su to, dakle, prepoznali evo našu akciju i evo sad dobili tako jednu lijepu nagradu. Da, ja sam rekao samo veliko priznanje, zapravo to priznanje ste dobili od Hrvatskog muzejskog društva, prvo priznanje. Da. Možete objasniti kako je to bilo, zbog čega točno? Pa mi smo zapravo bili ove kategorija? Svake godine Hrvatsko muzejsko društvo nagrađuje određene kategorije, izložbe, istraživanja različita, jel, provedene u okviru muzejske struke. A ovo je bila posebna jedna nagrada, je ove godine dodijeljena. Uručio mi je baš evo ministar kulture gospodin Šipuš. Dakle, mi smo u nekakvoj kategoriji gdje se pokazalo zapravo da nije samo sakupljanje, istraživanje, prezentiranje, izložbe i tako dalje, da je ovako izvanrednim okolnostima kao što su to bile poplave u županjskom kraju, dakle da treba evo se angažirati i na bazi, odnosno na polju muzeja, spašavati baštinu, alarmirati, dakle, javnost. Mi smo bili zapravo tipo pokretači koji smo, evo, na određen način, tu smo, jel da, lokalno, bili smo, već slušali smo vijesti, ali ja sam među prvima sa gospođom Zdenkom Predrijeva, dakle, izašla na teren i vidjela situaciju, dakle, da ljudi odbacuju različite predmete tradicijske, različite predmete iz koje zapravo čine nekako dio naše te kulturne baštine. Možemo i vidjeti upravo te slike s terena neke. I onda je započela jedna prekrasna akcija muzejske udruge Istočne Hrvatske, dakle naših slavonskih muzeja, gdje su zaista svi priskočili u pomoć, nosili su građu, dakle mi smo surađivali, mi smo razgovarali sa vlasnicima građe, popisi su napravljeni onako, znači odmah se obrađivala građa na određeni način
Kako inače mi kod sakupljanja, dakle zabilježimo vlasnika, adresu gdje smo sakupili i mnogi su ljudi zapravo i tada možda čak nešto što su iznijeli van na ulicu da su se bojali zaraze i tako dalje. Dakle, mi smo to skupljali, evo ovako vidite, ne znam, i na traktorima i na našim muzejskim automobilima, odnosili smo u ta spremišta, dakle tamo je počela preventivna zaštita i sada nakon evo godinu dana, dvije već je počela i ova, dakle predmeti se ipak mogu restaurirati. Mi smo tada napravili tu preventivnu zaštitu, dakle oprali smo te predmete, ove tekstilne od blata, osušili ih, neke recimo, kao što vidite tu sada, dakle misno ruho je dakle osušeno, spakirano i odaslano u Ludbreg, znači u jednu specijalnu radionicu, restauratorsku radionicu Restauratorskog zavoda Hrvatske. Dakle, tu je sudjelovala, mi smo naravno obavijestili Ministarstvo kulture, formiranje stožer jedan za spašavanje baštine. Dakle, onda nakon toga se muzejski dokumentacijski centar uključio, dakle to je naša isto jedna krovna udruga, odnosno institucija zapravo. Nakon toga se uključio Etnografski muzej koji je poslao svoje stručnjake i mi smo nikada nismo bili sigurni, dakle što recimo sa arhivskom građom. Dakle, to je, morali smo čuti se, strujeni recimo nije bilo. Znači, arhivska građa, sakupljeni papiri, razno razne, recimo crkvene knjige koje su bile zemljišne knjige, koje su zaista bile pune, izvlačili smo ih maltene iz vode. Dakle, oni su pod hitno u roku od, ne znam, dva dana trebali doći u zamrzivač. I sada, naravno, nama zamrzivač dolazi posudbom iz Muzeja Brodskog Posavlja, međutim i mi ga nemamo gdje uključiti. Svi muzeji su se oko da, uključili. Da, jesu, zaista su pokazali puno volje i truda. Evo, kao prvo, naša građa iz muzeja, jer je upravo, kao što već znate, vjerojatno u okolici muzeja curila je voda, nasip je bio onak dosta klimav, kako kažem, mi obranili smo, dakle, Županju od poplave, međutim, jako je bio veliki pritisak vode, visok vodostaj, podvodne vode su, dakle, oko muzeja, dakle, izvirale. U tom trenutku smo mi zapravo i mi kao muzej smo našu građu, evo, ipak radi nekakve predostrožnosti, kad je podignut taj drugi, treći stupanj opasnosti od poplava, dakle, mi smo zahvaljujući Gradskom muzeju Vukovaru, dakle, koji nam je ustupio prostor, ustupio prijevoz, preko vikenda je to sve se događalo, dakle, tu smo imali jako veliku pomoć od Gradskog muzeja Vukovara, vjerujem. Može nam gospođa Marić reći malo više. Da. Gradski muzej Vukovar je odmah uskočio, moglo bi se reći. Pa, nažalost, Gradski muzej Vukovar ima veliko iskustvo u nesrećama u smislu uništavanja baštine, tako da nije bilo teško prepoznati stvarno dramatične trenutke koji su se odvijali kada je prijetila opasnost za kulturnu baštinu muzeja Stjepana Grubera u Županji. I evo, na poziv ravnateljice i moji tehničari, mi smo odazvali se da bi evakuirali prvo građu iz muzeja u naš muzej, u siguran prostor. A kako je to vrijeme bilo kada su stvarno vodostaj i rijeka iznimno rasli i ipak je bilo neizvjesno, jer tako iskustvo ne postoji u sjećanju. Bilo je tu i osnivanje tih stožera za spašavanje baštine i u pojedinačnim muzejima, ali naravno najviše vezano za Županjski muzej. Tako da zapravo alarmantna situacija koja je nastala bila je Koliko je uistinu to bilo alarmantno? Pa ako stojite u muzeju na kojemu je vodostaj viši od krova samoga muzeja, onda znate da probijanjem nasipa može sve doći u pitanje, i muzejska građa i sama zgrada. A ono što je bilo itekako značajno, to je i poziv ravnateljice Ljuzbašić Muzejskoj udruzi Istočne Hrvatske, tadašnjem i predsjedniku koji je ravnatelj Vinkovačkog muzeja. Dakle, i kada kreće zajedno evo sa Gradskim muzejem poziv svim našim kolegama koji se već prema rasporedu uključuju u intenzivan rad na terenu. Mi govorimo o više od mjesec dana boravka na terenu, uvjetima, kao što ste vidjeli, u opasnosti od zaraza u posebnim odjelima, kao što su to u to vrijeme imali i svi drugi koji su ulazili u taj proces.
prostor. No vidjeti mogućnosti spašavanja baštine iz kuća iz kojih se voda netom povukla, gdje je blato znalo biti do koljena, gdje je zapravo veliki dio te građe od dugog stajanja u vodi, to je jedno 2 tjedna već bilo, kako je to se bilo poplavljeno, gdje su se razmrvile tekstili, gdje su namještaj plivao po sobama jer je naprosto pritisak vode sve to skupa pobrkao. Tako da iz te nevjerice, ali opet iz te sreće određenog zadovoljstva što smo uspjeli spasiti baštinu i što smo razgovarajući sa ljudima i njima zapravo ukazivali da ovo što mi radimo je jednim dijelom spašavanje onoga što su oni čuvali 100 ili više godina u svojim obiteljima, da mi želimo vidjeti mogućnosti restauracije i njima vratiti te zapravo predmete kako bi oni sačuvali tu svoju tradiciju, a sa druge strane sakupiti građu za taj budući muzej o kojemu je već u to vrijeme u tim mjestima bilo govora. I upravo, kažem, tu se pokazala i ta muzejska suradnja, ali pokazala se izuzetno vrijedna akcija spašavanja predmeta kojih, evo, nakon svega što je ravnateljica Juzbašić organizirala i u suradnji drugih institucija, dakle, mi možemo govoriti o oko 3000 predmeta koji su, a koji uključuju razno razne teme od različitih alata, namještaja, predmeta kućne uporabe, svega onoga što je služilo u jednom domaćinstvu. Ne smijemo zaboraviti da dobili ste individualne nagrade također od Hrvatskog etnološkog društva. Ne smijemo zaboraviti, osim vas dvije, još jedna vaša kolegica je dobila tu nagradu. O kome se radi? Radi se o kolegici Ani Wild iz Muzeja Slavonije iz Osijeka. Što mislite, što je presudilo da upravo vi dobijete te nagrade? Pa ne znam što je presudilo, ali evo, očito da je ta akcija zaista i kod Hrvatskog etnološkog društva, dakle, imala je odjeka, jer je Hrvatsko etnološko društvo u određenom razdoblju, nakon jedno mjesec dana, dakle, nama opremilo jedan dio prostora gdje smo te predmete da su mogli odlagati. Dakle, to su police koje su poslali, specijalni papir i tako dalje. Dakle, oni su nam isto tako pomogli da skrbimo na određen način u tim prvim danima nakon poplave. Kolegica Ana Wild, ona je opet kao etnolog zapravo bila članica Gorske službe spašavanja, tako da je ona zapravo već puno ranije nas, nego što smo mi ušli na teren, dakle, mi smo ušli negdje 2 tjedna poslije velike one poplave, čim se malo voda povukla, ona je već bila, dakle, u čamcima i poslikala je dio crkava, dio, ne znam, tradicijske baštine, tako da evo tu je ona isto zaslužna i naravno i ona je svojim, kad je još i ranije bila, dakle, u tom dijelu poplava, je nama zapravo isto došla u pomoć i evo ja sam naravno nekako teško mi je zato što mi sad nas tri smo izdvojene, ali zaista treba reći da se ja ovim isto prigodom se zapravo zahvaljujem se svima koji su dolaze, i kolegica iz Vinkovaca i iz Slavonskog Broda, iz Virovitice, iz Etnografskog muzeja Zagreba, kolegicama. Dakle, isto tako bez svih njih nekako ne bi ta akcija bila uspješna. Hrvatsko etnološko društvo, evo, izdvojilo je 3 osobe, pa eto, ne znam. Uistinu vrijedno priznanje. Da, ja vam ovom prilikom čestitam i želim vam zahvaliti što ste izdvojili vremena na gostovanju danas ovdje. Hvala vama. Evo. Hvala. Pokucati na vrata bilo koje ustanove i zatražiti pomoć nikome nije lako, ali ljudi su primorani zbog teških životnih okolnosti, nažalost. U Vukovarskom Caritasu ljudi velikog srca i ovoga Božića nisu zaboravili potrebite. Svaki ovaj čovjek ima svoju životnu priču. Bez posla, bez primanja, tek sa socijalnom pomoći, žive život boreći se za svako novo sutra. Prošla sam svašta, završila u sigurnoj kući i sad sam došla tu i došla sam tražiti pomoć. Pokucati na vrata bilo koje ustanove i zatražiti pomoć nikome nije lako. No život te tjera jer moraš ga živjeti. U Vukovarskom Caritasu ljudi velikoga srca i ovoga Božića nisu zaboravili potrebite. Dakle, ti naši prijatelji iz drugih zemalja
katoličkih zemalja, ja ću to naglasiti, dakle nisu nas zaboravili i oni dva puta godišnje dolaze. Ta udruga se zove, dakle, Djela umjesto riječi. Ovi paketi, ta su djela. Pa pomoći mi dosta. Dosta, jel nismo zahtjevni, bilo kakva pomoć nama je dobro došla, tako da pomažu i drugi ljudi, ali ovo mi puno mi znači. Jednako kao i ovoj umirovljenici koja, iako je cijeli svoj radni vijek davala zajednici, umirovljeničke dane živi veoma teško, s malenom mirovinom, od koje joj, kada poplaća sve račune, ostaje tek 200 kuna. Dugo je razmišljala o tome hoće li otvoriti vrata Caritasa i zatražiti pomoć. Jesam, stvarno sam razmišljala, sam vidjela da ima te dječice, da ima i bjednije i ja tako smatram. A nije, smatram opet dok mogu na svojim nogama doći, pa ono, sve što ne bi došla, ako do ovdje dođem, ako me ne odbiju, ja od kući, to je to. No naravno da je nisu odbili, kao što nisu nikoga tko je zatražio pomoć. A da bi tu pomoć pružili ljudima u potrebi, mi smo ti koji smo dužni prepoznati ljude u nevolji i suosjećati s njima. Često okrenemo glavu ili pak nagrdimo one koji nam pokucaju na vrata i zatraže pomoć, dajući sebi pravo da to komentiramo na razne načine. Dakle, ne samo ruke sklapati, krunicu moliti, nego činiti djela milosrđa. Broj onih koji u Caritasu vukovarskih dekanata traže pomoć smanjen je otvaranjem pučke kuhinje u kojoj 60 obitelji svakodnevno dobiva tople obroke. Zima je i mnogima je potreban ogrjev. Tu su i računi koji su velikoj većini omča oko vrata. Evo, mi sad imamo 35 obitelji kojima želimo sad za Božić, dakle, kupiti i platiti drva. Drugo, ljudi dolaze sa svojim velikim potrebama, došli su u krizu, previše su vode potrošili, previše struje, prijeći im isključenje. Sad će biti slučaj isto tako sa plinom. Unatoč ovim poteškoćama u Caritasu Vukovara svim tim ljudima pomažu čineći tako dobra djela. Ona koja kada izmamite osmijeh na lice ljudima u životnim poteškoćama, svakoga čovjeka čine sretnim jer pomogao je. Uostalom, uvijek svi moramo imati na umu da nikada ne znamo što će nam se dogoditi sutra i možda ćemo i mi biti primorani tu istu pomoć potražiti kao što su je bili primorani potražiti i ovi Vukovarci. Caritasu pomozi, Caritas pomaže. Udruga hrvatskih branitelja Sajmište Vukovar osnovana je prošle godine. A koje su njihove aktivnosti, ten konkretan povod dolaska u studiju, objasnit će mi moji sami gosti. Predsjednik Udruge hrvatskih branitelja Sajmište Nikola Tarle. Gospodine Tarle, dobrodošli. Hvala. Te tajnik Udruge hrvatskih branitelja Sajmište Adam Bajac. Gospodine Bajac, dobrodošli. Dobrodošli. Evo, za početak možete reći, vaša udruga osnovana je nedavno, prije godinu dana. Ima godinu dana postojanja? Pa udruga je osnovna prije godinu i nešto malo više od godinu i pol dana. Zato taj period vrlo aktivni smo. Samo ću ukratko reći, prošle godine smo sa udrugom hrvatskih branitelja Bapska organizirali postavljanje spomenika u Bapskoj za poginule branitelje. Ove godine smo otvorili dom branitelja Sajmište na Sajmištu i otkrili spomenik za petoricu zapovjednika Sajmišta koji nijedan nije živ. Koje su to, zbog čega je zapravo osnovana ova udruga? Koji su to bili primarni razlozi osnivanja? Udruga je osnovana iz razloga što je na Sajmištu, uopće se ne spominje Sajmište, najkrvaviji dio obrane grada. I za potrebe branitelja sa Sajmišta, njihove obitelji, njihove djece, radi toga. Udruga je osnovana iz humanitarnih razloga i mi smo radi udruge, a ne udruga radi nas. Gospodine Bajac, što vi mislite, koji su to osnovni razlozi postojanja udruge? Osnovni razlozi postojanja udruge su ovakvi. Prvo, udruga ne može biti svrha sama sebi. Znači, mora okupljati branitelje i veterane, pa mi više nismo branitelji. U biti, mi smo svi ljudi koji smo prošli rat, 5 rata, neki manje. Neki mi koji smo bili aktivni 12, 5, pa i 15 godina u Hrvatskoj vojsci, znači mi smo lagano već veterani. I svrha je
okupljanje, svrha je humanitarni rad organizacije što smo postigli upravo ove jeseni, odnosno sad pred Božićne blagdane, organizirali smo uz naše donatore 550 paketića za tri škole i dječji vrtić, a evo o tome malo neka kaže i predsjednik. Što se tiče udruga, je krenila sa projektom Osmijeh djeci na sajmištu. Naš projekat je prepoznao gospodin Ivan Baldasar, gradonačelnik Splita, koji je ujedno i donator. Tako da ćemo mi na sajmištu sva djeca do 12 godina, do 4. razreda dobiti paketiće. Imamo dvije osnovne škole, jednu školu sa posebnim potrebama, vrtić i područnu školu u Bogdanovcima i vrtić. Uistinu pohvalna akcija. Kada se kreće s tom akcijom? Akcija je krenula danas. Danas je bila podjela paketića u dječjem vrtiću. 21. je podjela paketića u Bogdanovcima, u školi, u područnoj školi i isto tako i u vrtiću. Znači, to je 21. 22. je isto u školi, djeca sa posebnim potrebama, a 23. je u školi na sajmištu. Znamo da živimo u kriznoj situaciji. Kako ste se odlučili za tako ipak jednu humanitarnu akciju? Pa mi kao, ako smo znali braniti ovu državu i stvoriti ovu državu, mi moramo se znati i skrbiti i za naše najmlađe. Da znaju i da osjete da žive u jednoj državi uređenoj i sređenoj. Kad smo spomenuli najmlađe, koliko su najmlađi upoznati s povješćom grada? Pa zavisi, nismo toliko upoznati koliko oni znaju, ali po mojoj procjeni, pa provizira se. Ovi što rade sada u memorijalnom centru i da ne kažem DOO privatno, oni to rade na svoju ruku, oni ni nemaju pojma o položajima i tako. Svako govori i priča istinu, pod navodnicima istinu, ono što im odgovara. Gospodine Bac, što vi kažete, koliko su mladi upoznati s poviješću, žrtvom grada? Pa evo, recimo danas konkretno na podjeli paketića čuo sam ono malu djecu od 5-6 godina gdje spominju rat, gdje spominju tenkove, avione, da su njihovi djedovi to proživjeli, jel, i bake, pa čak i pojedini roditelji, jel. Pa mislim da bi trebalo se malo više protežirati i provući i kroz medije i u školi, da djeca znaju više o Domovinskom ratu, više o samom gradu i više o ljudima koji su branili taj grad. Taj grad nisu branili, da ne kažem, nekih 50, 60 ili 100 ljudi koji su trenutno, da ne kažem, vrte po udrugama. Mislite li da u školama se uči previše strana povijest, a zanemaruje domaću? Pa, u svakom slučaju. Pa, ajmo reći ovako, Domovinski rat je krenio ne 91. Domovinski rat je u biti započeo 90. godine. Jel? Mi smo uključeni u bilju od 90. godine, s tim da neke stvari se uopće ne spominje. Predsjednik je spomenuo da se sajmište jako malo spominje. Recimo, ja sam Bogdanovčan. Bogdanovci se u medijima jako malo spominju. Recimo, imali smo, aj malo ću se vratiti, mjesec dana unatrag. Imali smo pad Bogdanovaca 10.11. što u medijima, u državnim medijima uopće nije spomenuto da su Bogdanovci prošli takvu kalvariju kakvu su prošli. Evo, ja sam zato se i priključio udrugi sajmište da malo i provučemo i Bogdanovce kroz sve to. U biti Bogdanovci su bili, ajmo reći, vrata grada Vukovara. Kroz Bogdanovce je prošla sva pomoć. Sve je izlazilo kroz Bogdanovce, sve ulazilo kroz Bogdanovce u taj naš Vukovar. Jel? Spomenuli ste sad mnogo toga. Vaša udruga djeluje više od godina dana. Što mislite, koliko ste zapravo u tih godinu dana uspjeli osvijestiti i donijeti nešto novog? Pa kroz razgovor samih ljudi sa sajmišta, izuzetno su zadovoljni s našim radom i imamo podršku jako puno ljudi i koji su prošli Domovinski rat, znači ljudi koji su bili u Domovinskom ratu i civila koji, ajmo reći, nisu bili trenutno u Domovinskom ratu. Ja bih samo isto nadodao na ovome što je gospodin Bajac govorio. Trebamo mi i reći glasno da u Vukovaru nije samo heroj Blago Zadro i Marko Babić. U Vukovaru postoji mnogo heroja koji se ne spominju, a ja ću spomenuti 5 zapovjednika sa sajmišta u roku 3 mjeseca obrane grada, ni jedan više nije živ. Njih niko ne spominje.
ne spominje jednog bojlera, velikog bojlera, srednjeg bojlera, osu, sokola jednog, sokol dva. Oni među nama živima nisu, a njih niko ne spominje. Oni su heroji. Svaki dio grada je imao svoje heroje. A mi se ne možemo samo bazirati na Trpinsku cestu i na heroja sa Trpinske ceste. Rat je bio na cijelom području grada, a najkrvaviji položaj je bio Sajmište. Na Sajmištu je po našim nekim evidencijama samo domaćih koji su rođeni na Sajmištu i živjeli Vukovaraca preko 200 poginilo. Bez Varaždinaca, bez Kosovaca i bez ostalih dragovoljaca. Kad ste ovo spomenuli, vratimo se malo na što ste ranije spomenuli, Dom hrvatskih branitelja koji ste otvorili. Kako ste se odlučili za takav potez? Pa mi smo se odlučili jer, ja sam malo prije rekao, mi smo radi udruge, ne radi udruga, radi nas. Mi želimo pospješiti rad svih nas živućih branitelja ili veterana, njihovih najmilijih i ostalih. I mi planiramo, imamo mi sadržaje mnoge koje želimo ostvariti i nadamo se da ćemo ih ostvariti. Gospodine Bojac, rekli ste, jedan od ciljeva udruga je okupljanje branitelja. Koliko branitelja točno okuplja? Trenutno nas ima 86 u udruzi branitelja Sajmište. Znači, većinom smo, opet kažem, ratni veterani. Ja sam konkretno bio 14 godina pripadnik aktivne hrvatske vojske, jel, umirovljeni časnik hrvatske vojske. I mislim da ćemo našim radom u dogledno vrijeme jako puno privući i veterana, odnosno branitelja, jer zašto smo se odlučili na taj korak da se osnuje udruga branitelja Sajmište? Pa baš iz jednog razloga. Recimo, naša udruga, odnosno koordinacija udruga, jel, koja je bila, to se počelo razvodnjavati. Odjedno su se stvorile neke dvije, tri, da ne kažem, koordinacije, svrha sama sebi. Mi koji smo, kažem, proveli puno godina i u ratu i u vojsci, mi sebe tu ne vidimo. Mi vidimo sebe negdje dalje, mi vidimo sebe u radu sa mladima, sa djecom i ono malo prije što sam rekao, protežirati više humanitarni rad. Evo, malo ste krenuli u tom smjeru, kad ste već rekli koji su dogledni ciljevi, možete mi malo još točnije reći koji su to zapravo daljni ciljevi udruge? Pa daljni ciljevi udruge, evo, konkretno imamo u planu napraviti dom, odnosno dvoranu uz dom branitelja, gdje bi, kažem, bili uključeni. Ta dvorana bi bila po našim nekim gledištima i po našim razmišljanjima dostupna svima, ali doslovce svima, ne samo braniteljskim udrugama, i kulturno-umjetničkim društvima, i umirovljenicima, pa što je najviše djeci. Da se ta djeca naša imaju gdje okupljati, da ne moraju danas ići po kafićima ili sastajati se ko zna gdje, našli, osmislili će se sadržaj, ako se ta dvorana, ako se ostvari taj plan, da se napravi dvorana, da se sredi okoliš, imat ćemo se gdje okupljati i mi i mladi. Evo, gospodine Tarle, imate još nešto za dodati? Imam za dodati. Žalosno je da Vukovar, u gradu Vukovaru postoji 28 udruga branitelja stradalničke. To je žalosno, to nema nigdje. A mi potenciramo da bude jedna jedinstvena udruga, a možemo mi po mjesnim odborima ili kvartovima, kako kažemo, da bude kao ogranak i svoj, ali da bude jedna udruga krovna, i znači bilo bi 4 ili eventualno 5 ogranaka, a ne 28 udruga. Ko god nešto malo razmišlja ili ovo, ono, naljuti se u jednoj udrugi i on ide osnovati udrugu. To je žalosno i sramotno. Mislim da tako se i pojavilo dve koordinacije, odakle dve koordinacije, kad uvijek jedna koordinacija. Pa stradalnička udruga ova, pa na spomen ovoga, pa na spomen. Stalno udruge neke niču, a nemamo pojma zašto i kako. Mislim da bi to trebalo grad prekinuti, obustaviti financiranje za neke i pa same da se ugase. Jer ne može to tako. Što smo se odlučili za Dom branitelja? Odlučili smo se zato što želimo imati svoje. Ne želimo da budemo paraziti, da tražimo prostorije od grada ili negdje da se ucaramo. Želimo imati svoje i tvrdim da ćemo imati svoje. Imat ćemo, u planu smo, radi nam se projekat za salu od 200 kvadrata. Evo, gospodine Bajac, završimo ipak u predblagdanskom smislu. Posjetimo još jednom na vaše aktivnosti ovih dana.
Pa evo, kažem, bit će ta dodjela paketića sad 21. 22. i 23. I ja bih ovom prilikom uputio božićnu čestitku i novogodišnju svim, ali doslovce svima na području Vukovarsko-srijemske županije, kako braniteljima, odnosno veteranima, tako i cjelokupnim žiteljima, odnosno stanovnicima Vukovarsko-srijemske županije. Evo, gospodo, hvala vam na gostovanju i želim vam puno sreće i u novoj godini puno još ovakvih lijepih akcija. Hvala na hvala što ste nas ugostili. Hvala i vama na pozivu i ugodne blagdanske. U Vinkovcima je predstavljen prostor prilagođen za spremište, knjižnične građe, gradske knjižnice i čitaonice Vinkovci. Ovom prilikom istaknuto je kako je ovo prijelazno rješenje dok se čeka novi prostor gradske knjižnice u Hrvatskom domu. Knjižnica trenutačno ima problem s prostorom u zgradi u Gundulićevoj ulici, te će ovo spremište svakako omogućiti lakši rad s korisnicima. Duga ulica 35. adresa je na kojoj se nalazi prostor prilagođen za spremište za knjižnu građu gradske knjižnice i čitaonice Vinkovci. Već je odavno poznato da nakon Domovinskog rata, kad je njezina zgrada zapaljena, knjižnica muku muči s prostorom. Oko 650 četvornih metara površine nije dovoljna za sve sadržaje i aktivnosti. Ovaj prostor za spremište knjižne građe u Dugoj itekako će im olakšati rad u zgradi u Gundulićevoj ulici. Tu ima oko 170 kvadratnih metara prostora. U tom prostoru, jer financijski je takva situacija, stavili smo ovih 12 pokretnih regala ili kompaktusa. To je 750 dužnih metara polica na koje će stati približno 38 do 40 tisuća knjiga. Sam skladišni prostor je bio raspoređen na nekoliko lokacija u gradu, znači s ovim prostorom mi ćemo to centralizirati, odnosno smanjiti troškove. U uređenje ovog prostora uloženo je više od pola milijuna kuna. Sredstva su osigurali Ministarstvo kulture i grad Vinkovci. Ovo je novo skladište, zapravo novo uređeno zbog toga što gradska knjižnica stvarno ima jedan mali skučeni prostor i više nema mjesta za knjige, tako da smo evo ovo jednim zapravo privremeno uredili za spremište za knjižnu građu dok ne bude izgrađena nova moderna zgrada gradske knjižnice. Projektom Hrvatskog doma čak 3000 četvornih metara planirano je za novu knjižnicu. Hrvatski dom nešto je o čemu dugo slušamo, no za otprilike 2 godine čini se mogli bismo ga i ugledati. Početak gradnje najavljen je za 2016. Tijekom sljedeće godine idemo sa natječajem za izvođača radova za izgradnju nove gradske knjižnice na nekih 3000 kvadrata. Prostor je to kakav zasigurno zaslužuju korisnici Vinkovačke knjižnice, a svakodnevno ju posjeti njih oko 400. Dugogodišnji igrač i trener mlađih kategorija nogometnog kluba Bedema Ivankovo, Mladen Zupčić Zupo, imao je tešku nesreću te je, nadamo se, samo privremeno paraliziran od struka na niže. Trenutno se nalazi na liječenju u Varaždinskim Toplicama, a kako bi mu se pomoglo zbog troškova liječenja, rukometni klub Cestorad i nogometni klub Bedem organiziraju humanitarnu malo nogometnu večeru. Sa mnom su i organizatori akcije Krešimir Sambol. Gospodine Sambol, dobrodošli. Hvala lijepo, dobar dan. Te Stipe Šuker. Gospodine Šuker, dobrodošli. Evo, nažalost, vaš dugogodišnji prijatelj je imao tešku nesreću. Kakve su najnovije informacije? Pa evo, najnovije informacije su te da u biti još nema nikakvih pomaka što se tiče osjećaja u tim donjim ekstremitetima, ali nalazi liječnički su takvi da kažu da je mogući kompletan oporavak i da će to, nadamo se svi, izaći sve kako treba i da će naš Mladen hodati dalje. Gospodine Šukere, jeste li se čuli s njim kako on podnosi ove teške trenutke? Pa, normalno da je njemu najteže. Mi svi se osjećamo s njim. I optimist je, doživio je traumu, doživio je šok, ali evo, uporavlja se, a mi sa našom akcijom smo tu da mu bar na neki način pomognemo. Da, ovi teški trenuci spojili su sportske prijatelje, rukometaše i nogometaše i organizirali jednu hvale vrijednu akciju. Pa to je ono što najmanje što možemo mi učiniti za njega, s obzirom da je on bio dugogodišnji igrač i trener nogometnog kluba Bedem. I
suigrač sa gospodinom Sambolom. I mi, rukometni klub, kao organizatori malog nogometnog turnira, pošto su sad vrijeme kad počinju malog nogometni turniri, mi smo našli za shodno da organiziramo humanitarnu večer za našeg prijatelja i evo pozivamo ovim putem sve da dođu, da podrže tu akciju, da prikupimo neka sredstva da pomognemo njemu i obitelju prilikom liječenja. Evo, gospodine Sambol, možete mi reći što nas to točno čekate na toj večeri? Pa dakle, da ne bude zabune, to je isključivo humanitarna malo nogometna večer. Dakle, nema nikakvog natjecateljskog naboja. Bit će prisutno dvije ekipe mlađih kategorija, dakle, djeca koju je Zubo trenirao. A ostalih 14, to su, ajmo reći, seniorsko-veteranske ekipe. To su ekipe koje su na bilo koji način povezani s njim. Evo, ja sam mogu ukratko nabrojati koje su to ekipe. Dakle, Široka Lenija, koja je njegova ulica, igraće protiv Prijatelja. Vodovod i Plinara, dakle, to su Plinara i njegovo sadašnje mjesto zaposlenja, Vodovod bivše. Iz mjesta Cerna i Novi Mikanovci, Retkovci i Vođinci. Dakle, to su njegovi sportski prijatelji, nogometaši s kojima je on igrao, družio se zajedno po tim malo nogometnim turnirima, velikom nogometu, nije bitno. Surađivao s njima kao trener u utakmicama tih mlađih kategorija. Nakon toga imamo utakmicu između RK rukometnog kluba Cestorad i nogometnog kluba Bedem. Poslije toga općina Ivankovo i županija Vukovarsko-srijemska. I na kraju završna utakmica, dakle, Humane zvijezde i Cibale. Ko se krije za tog imena Humane zvijezde? Koga možemo izdvojiti? Pa evo, tih Humanih zvijezda nabrojat ćemo neke igrače iz Osijeka. Dakle, to su Petar Krpan, Marko Babić, nadamo se da će doći i Robert Špehar. Evo, to je to što se tiče nekih najzvučnijih imena. Biće sigurno prisutni ljudi iz Cibalije. Dakle, prije svega tu mislim, ne znam, Ivan Žgela, Tomislav Ranjić, da li će on nastupati za Cibaliju ili Humane zvijezde, to će još oni sami između sebe se dogovoriti. Bojko Sesar. Ta humanitarna večer će ujedno biti i uvod u tradicionalni malo nogometni božićno-novogodišnji turnir u Ivankovu. Da, turnir je bio predviđeno da počne baš 19. subotu, ali pošto taj se događaj nesretni desio, mi smo prolongirali turnir za nedjelju, znači dan iza toga počinje malo nogometni turnir tradicionalni u Ivankovu, Snješko, 2015. na 2016. jer počinje 15. završava u prvom mjesecu. I evo, da iskoristim priliku da pozovem sve koji su željni nadmetanja, nogometa, da dođu u dvoranu ili da prijave ekipu, imaju seniori, veterani i imamo kadetske i pionirske ekipe. Tako da, evo, ovom prilikom pozivam sve da se prijave na turnir i da se družimo narednih 20 dana. Evo, nadamo se da će gospodinu Zupčiću biti bolje, da će se uskoro oporaviti i vratiti na nogometne terene. Možete za kraj još jednom posjetiti kada točno, u koliko sati se održava večer? Pa evo, ta večer počinje u 6 sati. Predvidivo da će ona trajati negdje do 10, pola 11, dakle do 22 sata, 22:30. Još samo da objasnim, dakle, način prikupljanja sredstava će biti takav da će sve ekipe koje sudjeluju dati jedan dobrovoljni prilog. Isto tako, svi gledatelji koji dođu moći će sudjelovati davanjem dobrovoljnih priloga putem zapečaćenih kutija koji će se nalaziti na nekoliko mjesta vidljivih u dvorani. A isto tako, evo, pozivam i sve one koji ne mogu doći to večer tamo na lice mjesta u sportsku dvoranu Ivankovo. Mi ćemo i putem svojih Facebook stranica i na bilo koji drugi način oglašavanja dati priliku da se putem tekućeg računa uplate sredstva za pomoć pri ozdravljenju, evo, Mladena Zupčića. Evo, gospodo, hvala vam na gostovanju i još jednom ponavljam, nadam se da će vam se vaš dugogodišnji prijatelj Zubo uskoro pridružiti na terenima. Ne. Hvala lijepo, ja se još jedino nadam da će gledatelji u što većem broju doći u dvoranu i da će dvorana biti dupkom puna u subotu. Hvala.
Tijekom prosinca Vukovarci su nizom akcija iskazali svoju humanost, uključivši se u akciju Kosa ljubavi, darujući pramen kose za izradu vlasulja za djecu oboljelih od malignih bolesti. Akcije su održane u gimnaziji, dvijema osnovnim školama i strukovnoj školi. Odaziv je bio odličan, pa su tako organizatori udruga Vukovarci dobre volje odlučili ponoviti akciju. Dovoljno je bilo tek malo dobre volje i naravno želje za doniranjem pramena kose kako bi akcija Kosa ljubavi uspjela. Želju i volju pokazalo je 25 djevojaka učenica strukovne vukovarske škole koje su bez razmišljanja sjele na frizerske stolice i odlučile darivati je za djecu oboljelu od malignih bolesti. Akciju Kosa ljubavi organizirala je udruga Vukovarci dobre volje, a na njihovom humanom putu potporu je dao i grad Vukovar. Grad heroja tako je stao uz bok 200 gradova koji su sudjelovali u ovoj plemenitoj akciji. Ovo je projekt zaista od velikog značaja jer time Vukovarci opet pokazuju svoju solidarnost na djelu budući da su uvijek i u svakom trenutku spremni pomoći svima kojima je pomoć potrebna, a ovom prilikom pomoć je potrebna djeci oboljeloj od malignih bolesti i autoimunih. Zaista mislim da će biti prilično dobra akcija i velik odaziv evo djece naše koja žele sudjelovati kako bi se izradile potrebne derike za tu djecu. I bio je veliki odaziv tijekom cijeloga prosinca. Na istu temu i s istim ciljem akcija je provedena i u dvije vukovarske osnovne škole te gimnaziji. Odaziv isti kao i u strukovnoj školi. Odličan. Vukovarska djeca žele dokazati da nismo samo grad heroj, nego smo i grad velikog srca. S obzirom na veliki odaziv, organizatori najavljuju još akcija. Mi ćemo sljedeću akciju svakako ponoviti u drugom, trećem mjesecu, eventualno malo kasnije. Jer volje i želje za ovakvom vrstom akcija Vukovarci kažu da imaju na pretek. Ja osobno nisam stručna u izrađivanju vlasuljskih proizvoda, ali svaki taj pramen, svaka glas koja će pomoći prvenstveno od tih djevojaka koje to daruju od sebe, znači odvajaju se svoje duge kose i da je to najljepše ono što oni u biti imaju sućut prema drugim potrebama. A kao podsjetnik da su učinili dobro djelo, podsjetit će ih zahvalnice koje su dobili svi koji su darivali kosu. Osjećaj je predivan, nije mi žao kose što sam odrezala jer ćemo mališanima oboljelih od bolesti vratiti osmijeh na lice. Meni ostaje isto sve na kosi, a nekoj djeci će to pomoći ulepšati im život. Osim pramenova kose koje je darivalo 25 djevojaka samo u strukovnoj školi, jedna Vukovarka odlučila se značajno skratiti i darivati kosu. Bila je to odluka koja se donosi u trenutku. Za 35-godišnju Mirjanu, koja se nije šišala 25 godina, to je kaže potez ljubavi. Dovoljan je bio tek jedan potez škarama i Mirjanina pletenica završila je rukama frizerke. Ofarbat ću se sad pa ću vidjeti, ali dobar je osjećaj, mislim, Bože moj, nekog ću usrećiti, bar se nadam. U svim ovim akcijama prikupljeno je više od 200 pramenova kose. Dogodila su se dva kurioziteta koje su nas osobno emotivno jako dirnula. Prvi darivatelj je bio muškarac. U Borovu nam se dogodio kuriozitet gdje je došla jedna zaista stara gospođa koja je donela kosu koju čuva 60 godina. To je bila jedna prekrasna debela pletenica. Kosa je neiskoristiva, ali vam želim zaista reći koliko su Vukovarci velika srca. I koliko su spremni vratiti ljubav koju su im mnogo puta do sada drugi darivali. Ovim su pokazali da su grad ljubavi i široke duše koju bezrezervno daruju kada god je to potrebno. Zajednički božićni koncert zborova glazbene škole i gimnazije održati će se 19.12. u 20.30. Koncert se održava u zgradi gimnazije. A sa mnom su i profesorice Zrinka Šimunović. Gospođo Šimunović, dobrodošli. Te profesorica Sandra Milovac. Hvala. Dobrodošli. Hvala. Posebno zanimljivo je za ovaj koncert što će se održati na prozorima gimnazije. Kako će to točno izgledati? Pa, rasporedit ćemo naše učenike
po nekoliko njih na svaki prozor, bit će ozvučeni profesionalno, tako smo evo i prošle godine. Oni se raduju, to im je i susret sa tehnikom i kako se vladati i ponašati u takvim uvjetima. Kako ste se odlučili za jedan tako zanimljiv projekt? Pa nismo se mi odlučile, mi radimo tko obje. Smo prihvatile. Mi obje radimo, znači, evo reći ću tko je zaslužan, mi obje radimo u školama, kolegica radi u gimnaziji, ja radim u glazbenoj školi Josipa Runjanina i pozvali su nas naši ravnatelji, gospodin Darko Domaćinović i Stipe Tomić. Imali su ideju koju je, moram reći, idejni začetnik ideje gospodin pročelnik Mario Banožić za kulturu gradsku. I on je imao ideju da bi to jako lijepo bilo, takav jedan lijepi prostor, znači jednu tako lijepu zgradu koja predstavlja naš grad, nekako obilježiti Božić, za Božić i da bi bilo jako lijepo evo, uključiti našu djecu u to. I on je dao prijedlog, ravnatelji su pitali jeste li vi za, mi smo bile za, djecu nismo pitali. Oni vole jako nastupati. Kako se djeci svidjelo kad ste im kasnije objasnili? Jako im se svidjelo. Prvo, mi nismo vjerovali da će to tako izgledati. Mi smo u to ušli s jednim rizikom, jednom dozom rizika i ja vjerujem da ni gospodin Banožić ni naši ravnatelji nisu znali hoće li to uopće uspjeti, jer vidite, to je veliki zahtjev pred tehnikom. Znači, u svakoj učionici imate po jedan mikrofon, iza mikrofona, znači u učionici je po jedan monitor koji vraća zvuk jer djeca moraju čuti što pjevaju. Mi dirigentice smo bile dolje. Gospodin za ozvučenje, a za ozvučenje je bilo uključeno društvo, odnosno firma Live Audio Vinkovci, koji su radili i prekrasno osvjetljenje. Jako je bilo lijepo osvjetljeno, imaju, znači, bilo je i u novinama i na dnevniku HRT-a o tome i na vašoj televiziji. I kad su oni, ja vjerujem da su djeca, prvo kad su čula zvuk, bila oduševljena, kao i publika koja je tamo bila, nekoliko stotina ljudi je bilo u publici. Ali sutradan kad su vidjeli slike i kad su vidjeli to uživo, mislim kad su vidjeli s druge strane, stvarno izgledalo spektakularno i evo to ih je oduševilo i tako da su jedva dočekali ove godine ponovno. Gospođo Milovac, koliko djece je sudjelovalo? Koliko djece će sudjelovati ove godine? Ukupno oko 120. Tako računamo, oba zbora spajamo, tako da će gotovo svi prozori biti evo obogačeni. Ovaj koncert je razbio rutinu običnih koncerata. Je. Iako, naravno, repertoarom se moramo prilagoditi. Obzirom, kakav će biti? Pa, odlučili smo se na klasične, svima poznate pjesme jer očekujemo da nam se publika pridruži, priključi pjevanjem, plesom ako treba. Eto tako. Prošle godine je bilo prvi puta održano, bilo je iznad svih očekivanja. Kako to nadmašiti? Pa evo, za ovu godinu smo priredili malo veći broj hrvatskih pjesama, baš zbog publike. Prošle godine su nas pratili također puhači. Ove godine u jednom drugom sastavu, također jako zanimljivo, 8 puhača iz cijele Slavonije. Znači imamo ih Đakova, Miholjca, Đurđenovca i tako. Evo, njih 8 što profesionalnih, što amaterskih svirača, puhača se okupilo i oni će nas pratiti. I evo, to. Moram sad napomenuti da u tu subotu, znači, vrlo će biti jako lijepo organizirano glazbeno veče. U 7 sati je u kazalištu baletna priča Snježno kraljevstvo ili Snježna kraljica, znači gdje učenici plesne škole Ane Maletić, učenici prvog i drugog razreda, evo, jednim svojim plesom, baletom, Biće i o tome nešto više u našem programu. Ćete, ja sam mislila da. Možete nam vi još reći je li sve spremno? Pa danas imamo jednu probu još, imali smo već jednu probu i u subotu ćemo tek kad krenemo uživo vidjeti hoće li to biti sve spremno, a evo mi se nadamo da hoće, mi smo spremne, djeca su spremna, mi smo spremne, puhači su spremni, evo. Evo, ja se nadam da je sve spremno, da će sve biti odlično kao i prošle godine. Hvala vam na gostovanju i s ovom našim temom, s mojim posljednjim gostima, završit ćemo i današnju emisiju Tu oko nas. Ostanite i dalje uz program Vinkovačke televizije.